Ponosna i blistava tradicija duga 22 godine. 1520 sudionica i sudionika iz 23 zemlje i iz 194 kluba. Organizator Hrvatski karate savez uz tehničku organizaciju najstarijeg karate kluba u Hrvatskoj, TAD Rijeka. Sve to je fenomenalno međunarodno otvoreno prvenstvo Hrvatske u karateu, Croatia Open, koji već više od dva desetljeća pohode svjetski i europski prvaci, olimpijske pobjednice i pobjednici. Spektakl je i ove godine održan u savršenom ambijentu dvorane Zamet, koju Rijeka sama sagradila, a na tatavima smo gledali Ivet Goranovu, naše velemajstore Ivana i Anđela Kvesića, Enesa Garibovića, apsolutne svjetske klase. Mnogima su ovo bile kvalifikacije za velika natjecanja, to jest najbolja moguća priprema za svjetsko prvenstvo koje nas vrlo skoro čeka u Mađarskoj. 22. Croatia Open u karateu otvorio je gradonačelnik Rijeke, Marko Filipović. Vidim da je atmosfera jako dobra, drago mi je da se upravo u Rijeci po 22. put čini mi se za redom Croatia Open održava i zaista se nadam da će svi sudionici ponijeti dobre uspomene iz Rijeke, ali isto tako svima želim i dobar sportski rezultat, puno fair playa i naravno da sve prođe u najboljem redu. Rujevica i nogometna Rijeka su u zanosu. Rukometaši su krenuli jaki, novi početak, sjajno se radi i na bazenima Kantrida. Košarkaši Kvarnera u velikom su zaletu. Rijeka je sve više ne samo grad sporta, nego grad uspješnog sporta. Trudimo se da sport bude nekako u fokusu u ovom mandatu. Zaista smo uložili velike napore ne samo u infrastrukturu, nego rekao bih i u povratak riječkih klubova na one pozicije na kojima im je i mjesto. I košarka, i nogomet, i vaterpolo nekako pronalaze svoj put ne samo u hrvatskim ligama, nego i šire i dokazuju jednu kvalitetu riječkog sporta. Uz gospodina Filipovića Croatia Open otvorili su predsjednik Hrvatskog karate saveza Davor Cipek, predsjednik karate kluba TAD Rijeka Miroljub Berak, predsjednik Sportskog saveza grada Zagreba Vjekoslav Šafranić i glavna tajnica zajednice sportova Primorsko-goranske županije Katja Lugetić. Ali prije nego što čujemo njih, riječ ima hrvatska i svjetska karate klasa, Anđelo Kvesić. Za početak, čovjek ima koliko medalja s najvećih planetarnih natjecanja? Stvarno ne znam. Svjetskih, europskih, olimpijskih? Svjetske pojedinačno, dvije medalje, to jest tri sa svjetskim igrama. Europski medalja imam, ako se ne varam, oko 8. Pola pojedinačno, pola ekipno. Znači tu spadaju europska prvenstva, europske igre, Premier lige, neki 7-8 medalja, svjetski kup, serija A, balkanska, to su neki najjača turnira. 9 puta za redom prvak države, seniorski plus 84. Evo, otprilike. Akademski dio priče. Akademski dio priče, studiram na Kineziološkom fakultetu u Zagrebu. Taj sam dio priče malo zamrznuo radi sportske karijere, radi kvalifikacija za olimpijske, ali evo, od ove godine opet ponovo sam upisao i taj dio, tako da pokušat ćemo i taj dio paralelno sa sportskom karijerom. Anđelo i brat Ivan odrasli su na Croatia Open. Mi smo ovdje već godinama, od malih nogu dolazimo, stvarno jedan hvale vrijedan turnir, čestitke organizatoru na organizaciji, na ovom jednom velikom turniru i projektu. Meni je uvijek drago tu doći, prije svega radi sebe, jer imam vrhunske mečeve, odradim dobar test, vidim u kakvoj sam formi. Recimo sad za mjesec dana imamo svjetsko prvenstvo, tako da je ovo jedna dobra provjera i za mene jedni jako dobri treninzi. Svjetsko prvenstvo gdje i koje su ambicije? Svjetsko prvenstvo za mjesec dana u Budimpešti. Nastupio sam 3 puta na svjetskom prvenstvu, 2 puta sam bio brončani. Sad sam sazrio kao borac, kao sportaš, tako da pucam na zlato. A sad sve će biti, vidjet ćemo. Vjerujem da će biti dobro. Znači, dogodine razgovor počinjemo s Anđelo Kvesić, svjetski prvak. Ako Bog da, ja vjerujem da će biti tako. Zamet i Rijeku, koje se, kako kaže, osjeća kao u svom Zagrebu, pohodio je i hodajući spomenik hrvatskog sporta. Veliko ime, veliki čovjek. Gospodin Vjekoslav Šafranić. Croatia Open i jedno natjecanje zaista s kojim bi se mnoge i druge države koje su daleko više financijski sposobne da ovak nešto organizirale zavide. I kao što ste rekli, tu je svjetski i evropski prvaka i 1500 natjecatelja, a pošto je sada prvenstvo Europe u Budimpešti idući mjesec, ovo ime
dobar pripremni period da vide di i kako dalje za svjetsko prvenstvo. Meni je posebno drago, jer ja sam dosta vezan za ovaj dio i Rijeku i dole Lovran, jer sam se u Lovranu pripremao još u onoj dvorani Partizan za svoje profesionalne mečeve. Tu su bili dečki Žgaljarić, Šokota, pa i Braco Munjas i mnogi drugi koji su mi sparirali. Tako da ja ovdje se osjećam isto kao u Zagrebu ili doma. I meni je izuzetno drago. Ova dvorana, već sam bio u njoj, to je retko dobra dvorana, za, pogotovo za ovaj broj ljudi, pa i više. I mislim da ovdje će mnogi koji su došli iz preko 20 zemalja ovdje da će odneti lijepe uspomene iz grada Rijeke, Opatije, ovog dijela Kvarnera. I ja im želim puno uspjeha da izbore tu što bolje plasman i da uđu u reprezentaciju za svjetsko prvenstvo. Kada čovjek ima prigodu razgovarati s Vjekoslavom Šafranićem, onda se ta prigoda iskoristi da se šuti, sluša, uživa i uči. Upravo prije nove godine ću izdat svoju prvu i posljednju knjigu. A knjiga će obuhvatiti moj sportski život od djetinjstva i šta je bilo vezano, šta mi je sport dao kroz posao. A dao mi je faktički sve. Dao mi je rad, red, disciplinu, upornost i higijenu. I prema tome, ovo je bila nadogradnja. Prema tome, trenirao sam, počeo sam trenirati, jer sam ja iz Hrašća, to je prema aerodromu, to je sad Novi Zagreb. Tam svako gospodarstvo imalo je krave, svinje, konje. Ja sam počeo trenirati u štali. I išao sam dva puta tjedno u Zagreb kod Emina Topića u Habdelićevu 1. I s vremenom normalno to se promijenio i od tuda sam ja počeo. Ali u tom štaglju gdje sam vo sena vodio, tu je bili Dragutin Šurbek, gdje smo radili na fizičkoj pripremi, tu je bio Goran Žuvela kod mene i Damir Škaro, boksač, gdje smo radili, sparirali i borili se. Nije bilo ovih uvjeta ni blizu. Ja ne znam da je našoj generaciji ovakvi uvjeti, ne znam gdje bi nam bil kraj. Imao sam vreću od one jute i to sam tri vreće metnu unutra pijeska, ali kad se stvrdno pijesak, to je beton, a bez bandaže, zato danas osjećam malo zglobove, lakat, zapeći i tak dalje. Ipak ovo je humanije, imaju bolju opremu, zaštićeniji su, prije bil karate puno grublji, nije bilo bandaže, nije bilo ništa na rukama, bilo je tu i bez zubi, ja sam zub izgubio, bilo je tu lomova, bilo je tu svega. Prema tome, ovo je humaniji i mislim da slobodnije se može raditi u borbi nego što je to prije bilo. Danas je komercijalno UFC pojeo medijsko tržište borilačkih sportova. Legenda iz Hrašća o tome ima svoje mišljenje. Mislim da je kickboxing K1 vrh vrhova i ipak se znaju pravila, ali ovo kad ga dole, malte ne, grubo ću reći, pelari, bez ikakve tehnike ili čekira rukama, bez ikakve tehnike i taktike, mislim da tu se stvaraju teške povrede koje će imati borci danas, sutra, teški potreba kad to stare i tak dalje. Kao i svake godine, u Rijeci je bio predsjednik Hrvatskog karate saveza i glavni tajnik Europske karate federacije, Davor Cipek. Iznimno sam sretan i ponosan da je Karate klub TAD Rijeka kao tehnički organizator, gospodin Berak i njegov tim ljudi u suradnji sa Hrvatskim karate savezom organizirao evo 22. izdanje Croatia Karate Opena, natjecanja s kojim Hrvatski karate savez gradi jedan imidž ne samo kod kuće, a tiče se promocije karate sporta, nego u regiji pa i šire. Iznimno mi je drago da je organizator zaista napravio jedan veliki korak naprijed u organizaciji samog turnira uz pomoć grada Rijeke i Sportskog saveza grada Rijeke. Zaista sam sretan da smo se nakon problematike koja je bila uzrokovana COVID pandemijom vratili unazad u jedan od najljepših sportskih objekata u Hrvatskoj, to je dvorana na Zametu. Jedno je veliko natjecanje još pred nama, ali 2023. već sad je fenomenalna.
Hrvatski karate savez u 2023. godini do sada ispisao je, usuđujem se reći, najuspješniju rezultatsku povijest. Započeli smo godinu sjajno u veljači na Cipru sa najmlađim uzrastima, osvojivši 7 odličja na prvenstvu Europe koje je okupilo 49 zemalja. Nakon toga je uslijedilo europsko seniorsko prvenstvo u Španjolskoj Guadalajari, koje je ujedno bilo i kvalifikacijsko natjecanje za europske igre kasnije u Poljskoj. Hrvatska se kući vratila sa seniorskog prvenstva Europe sa 6 odličja. To posebno ističem, i muška i ženska seniorska ekipa popela su se na postolje. Dakle, mali broj zemalja kada Europska karate federacija okupi na prvenstvu Europe 50-ak zemalja, malo karate federacija Europe ima dva tima, dva i muški i ženski seniorski tim na postolju. Hrvatskoj je to, zahvaljujući sjajnim seniorkama i seniorima, uspjelo. Anđelo Kvesić, zlatno odličje na europskim igrama u Poljskoj, 6. mjesecu, prvo zlatno odličje za Hrvatsku. Da ne spominjem sve ove turnire Serije A, Youth Lige i Premier Lige, zaista duboko vjerujem da će stručni stožer na temelju ovakvih rezultata, na temelju rada u klubovima, to je ono najbitnije, ali uz podršku Hrvatskog karate saveza, vodstvo tu pruža podršku koliko god može i koliko god smo sposobni u današnjim uvjetima pružiti za vrhunski sport ono najbolje, osigurati sve to. Zaista se nadam da ćemo godinu zatvoriti na najbolji mogući način, a to je na seniorskom prvenstvu svijeta. Posljednje se održalo 2021. u Dubaju, evo nas sada u Budimpešti, u susjedstvu. Nadam se da će biti hrvatskih navijača dovoljno, da će naši imati zaista ono jedan, kako se ono kaže, još jednog dodatnog igrača u svojim redovima, to je naša publika, odnosno naši navijači. Gospodin Cipek bio je oduševljen spektaklom u Rijeci. Ova organizacija turnira definitivno zaslužuje ono što danas ima taj turnir, a to je status u Europskoj karate federaciji. Naime, turnir se nalazi u službenom kalendaru Europske karate federacije i da ljudi se vole vraćati u Rijeku i biti na ovom turniru govori činjenica i brojke od 20 država i više od 1500 registriranih natjecatelja. Riječ dvije, svrha Nacionalnog saveza o riječkom karateu kao temelju hrvatskog karatea. Pa gledajte, riječki karate, sad to govorimo svim klubovima koji su objedinjeni i udruženi u karate savez Primorsko-goranske županije i u riječki karate savez, su dugi, dugi niz godina u modernoj povijesti hrvatskog karate sporta temelj dobrog rada, temelj promocije karate sporta i ono najbitnije, na temelju svega toga, to je objedinjeno u rezultate. Da sad posebno ne ističem i ne nabrajam sve ove sportašice i sportaše iz riječkih karate klubova, zaista tu je jedna plejada mladosti koja tek dolazi, a koja je u posljednje dvije godine se potvrdila na europskim i svjetskim prvenstvima. Evo samo ću spomenuti Ema Skardeli, fantastična Ema Skardeli, koja je nakon kvalifikacijskog postupka kvalificirana na svjetske igre borilačkih sportova u Saudijskoj Arabiji, vikend prije svjetskog prvenstva. Osim što svim seniorkama i seniorima želim puno sportskog uspjeha ovdje na zametu ovog vikenda, posebno na svjetskom seniorskom prvenstvu u Budimpešti. Evo i moja poruka za Emu i za njezine trenere, puno sreće na igrama u dalekom Rijadu. Davor Cipek je nahvalio Rijeku, pa riječ imaju Riječanke i Riječan. Ivanova Goret je Bugarkinja, olimpijska pobjednica iz Tokija, europska i svjetska prvakinja, a naš Ivan Kvesić, svjetski prvak, Anđelo Kvesić, trostruki europski prvak i mnogi drugi. Tako. Na obitelji Berak je jedan dečko koji isto osvaja neke medalje, je li tako, Boranje? Tako je, on je šampion, on je izborio pravo nastupa na svjetskom prvenstvu, pobjedama na prethodna dva turnira, pa je sad više uključen u organizaciju. Nas jako raduje kad vidimo da ima neko natjecanje, ima ovako veliku i dugu tradiciju. Mi kao zajednica sportova naravno to podržavamo već godinama i veselimo se što svake godine sve više i više natjecatelja i sve više boljih rezultata. Atmosfera je fenomenalna, baš ono teška pozitiva. Naravno, kad vidite ovako velik broj sportaša, svi bodre jedni druge, navijaju jedni za druge i naravno svi su na kraju prijatelji, bez obzira tko pobjedi, to nas jako veseli. I ono što je bitno, što zanemarujemo jer uzimamo zdravo za gotovo, imaju ti svi mladi ljudi gdje biti, ova dvorana je, kažu svi, idealna za ovakve natjecanje.
Da, čestitamo i gradu Rijeci koji je napravio ovakvu dvoranu, jer zaista je dvorana multifunkcionalna. Znači, karate svake godine održava svoje natjecanje Crow Open ovdje, zato što je dvorana to tako prilagođena da sve mogu odraditi. Znači, imaju dovoljno mjesta za sve terene koji su potrebni i za sve popratne sadržaje. I evo već 22. godinu, ne ovdje, prije je bilo u drugoj dvorani, ali zadnjih godina smo stalno u zametu. Mišo Berak spomenuo jednog mlađeg gospodina istog prezimena, svog sina Borana, koji je i karate šampion i čovjek koji golemi dio organizacije nosi na svojim leđima. U ime karate kluba TAD kao tehničkog organizatora ovog turnira i u ime Hrvatskog karate saveza koji je zapravo glavni organizator turnira, ponovo smo uspjeli napraviti organizaciju koja je okupila natjecatelje iz 20 i nešto zemalja koji su pristigli iz 230 timova da bi ovdje nastupali ova dva dana. Ovo je vrhunska priprema za svjetsko prvenstvo koje će za mjesec dana biti u Budimpešti održano za seniore i seniorke. S te strane ove godine imamo i velika imena svjetskog karatea, između ostalih Anđelo Kvesić, Ivan Kvesić, Ivet Goranova koja je olimpijska prvakinja i još neki lokalni klinci, a i dečki koji su dugogodišnji reprezentativci, samo pojačavaju jako već konkurenciju na ovom turniru. Kao što sam i rekao, ovo je vrhunski test pred svjetsko prvenstvo i samim tim ova brojka nas ne začuđuje. Ovo je već osmi puta da smo prebacili brojku od 1500. Nismo ove godine postavili rekord kao prošlih godina što smo imali, ali s druge strane ovo nam je itekako dobar ovaj učinak vrhunski za koliko smo vremena pripremali ovaj cijeli event i sve drugo. 2024. opet Hrvatski karate savez i TAD Rijeka zajedno organiziraju Croatia Open. Nadajmo se. Tako će i biti ako poživimo i još veći, još bolji i još uigraniji će biti. Zasigurno svake godine raste naša organizacija. Ove godine nas je 30 i nešto radnika plus svi radnici poput sudaca, liječnika i svih drugih. Penje se brojka na stotine, više od 100 ljudi koji rade na ovom organizaciji samog događaja. Inače, mi imamo krilaticu, Athletes Welcome Home, koja se odnosi na to da ovdje se osjećajte kao doma i stvarno se natjecatelji osjećaju, s radošću dolaze i odlaze iz ove dvorane.